prognoza vremena. Kakvo je vrijeme vani? Kakva je prognoza vremena za danas? Sunčano je. Vani je vrlo ugodno. Bit će hladno. Vruće je. Možemo očekivati val vrućine. Sparno je. To je samo pljusak. On će brzo proći. Oblačno je i padat će kiša. Pada kiša. Danas dolazi veliko nevrijeme. Danas će puhati jaki vjetar. Na moru puše bura. More je mirno, nema vjetra. Magla je. Pada snijeg. Kakva je prognoza vremena za vikend? Oblačno s kišom. Uglavnom sunčano, ali možemo imati i kišu. Imat ćemo temperaturu iznad 30 stupnjeva. Naravno da će biti hladno. Ovdje je uvijek hladno.